Raketna topovnjača Kralj Petar Krešimir IV. Sagrađena je 1991. godine u brodogradilištu u Kraljevici. Od nešto starijeg broda istog tipa raketne topovnjače Šibenik, Krešimir je duži oko 8 metara. To mu omogućava bolja maritimna svojstva, a povećan je i prostor za streljivo. Najjače Krešimirovo oružje su protubrodske rakete sustava RBS-15B. Na brodu je smješteno 8 ovakvih projektila. U svom i do 80 km dugom letu ti projektili lete iznad same morske površine, čime je smanjena mogućnost da ih neprijatelj otkrije. Topničko naoružanje Krešimira čini top švedske proizvodnje Bofors SAK kalibra 57 mm smješten na pramcu. Namijenjen je uništavanju ciljeva u zraku, na moru i kopnu. Najveća brzina paljbe toga topa je 200 projektila u minuti, a učinkovit domet za površinske ciljeve je oko 13 km. Raketna topovnjača Kralj Petar Krešimir IV. Opremljena je modernim elektroničkim uređajima, a među njima su i uređaji za protuelektroničku borbu. Unutrašnjost broda može se hermetički izolirati, pa brod može djelovati i u uvjetima nuklearno-kemijsko-biološke kontaminacije.